Zašto avion ne može koristiti benzin kao automobil? Pitanje se čini jednostavnim, gotovo logičnim, a ipak skriva jedno od najvećih nesporazuma koji postoje među širom javnošću o tome kako zrakoplovstvo zaista funkcionira. Zamisli uobičajenu scenu na bilo kojem aerodromu na svijetu. Avion parkiran na platformi, još nepomičan, dok se svjetlo zore počinje probijati. Pokraj njega cisterna povezuje ogromna crijeva izravno na krila. U toj svakodnevnoj gesti već se pojavljuje nešto što se ne uklapa u logiku automobila. Nema mirisa benzina, niti se čuje poznati klik pištolja za točenje goriva. Ništa u toj slici ne podsjeća na običnu benzinsku postaju. Kroz te cijevi protječe potpuno drugačije gorivo, osmišljeno da izdrži pritiske, temperature i zahtjeve s kojima se nijedan motor automobila nikada ne bi suočio. I u tom detalju, gotovo nevidljivom za onoga tko promatra s terminala, već se nazire da logika goriva u avionu pripada drugom svijetu. Na prvi pogled moglo bi se činiti da se avion i automobil, kao strojevi koji se kreću, ne bi trebali previše razlikovati u vrsti goriva koje koriste. Međutim, u komercijalnom zrakoplovstvu događa se upravo suprotno, jer je benzin hlapljiv, opasan i nestabilan u odnosu na ekstremne uvjete u kojima avion djeluje. A ipak, to objašnjenje nije dovoljno. Nije dovoljno samo istaknuti rizik da se može zapaliti. Iza toga stoji precizna kombinacija fizike, kemije i konstrukcije motora zbog koje benzin doslovno nije kompatibilan s modernim zrakoplovstvom. Da bismo to razumjeli, potrebno je promatrati jedno neintuitivno mjesto. Što se zapravo događa s gorivom kada se avion penje prema ekstremnoj hladnoći i niskom tlaku atmosfere? Kada avion dobiva na visini, problem nije samo hladnoća ni nizak tlak, nego kako ti uvjeti mijenjaju ponašanje goriva. Ono što na tlu izgleda kao stabilna i predvidljiva tekućina, u letu može prerano ispariti, stvoriti mjehuriće unutar sustava i izgubiti kontinuitet upravo ondje gdje je najpotrebnije. U tom prijelazu, tihom ali kritičnom, benzin prestaje biti održiva opcija za komercijalni avion. Već u režimu krstarenja, okruženje ni u kojem smislu više ne nalikuje onome automobila na cesti, jer gorivo više ne cirkulira u kratkom i jednostavnom sustavu. Prolazi kroz duge i složene vodove, podvrgnute stalnim vibracijama i vrlo snažnim toplinskim promjenama, dok atmosferski tlak naglo pada i pogoduje pojavi para unutar sustava. Istodobno, vanjske temperature spuštaju se na ekstremne razine. U tim uvjetima svako gorivo koje ne zadržava stabilno ponašanje postaje nepredvidivo. Zato zrakoplovstvo zahtijeva vrstu goriva sposobnu očuvati svoja svojstva, čak i kada se avion kreće u jednom od najneprijateljskijih okruženja na planetu. Benzin je u ovom kontekstu nekompatibilno gorivo. Njegov glavni problem je njegova ekstremna hlapljivost. Pri niskom tlaku vrlo se lako isparava, stvarajući mjehuriće koji mogu blokirati pumpe, cijevi ili filtre. Ovo ponašanje, poznato kao vapor lock, izuzetno je opasno u sustavima koji ovise o kontinuiranom i stabilnom protoku za napajanje motora. Osim toga, njegova niska točka paljenja uzrokuje da vrlo lako stvara zapaljive pare. Rizik koji se pojačava kada se tlak smanjuje i kontrola okruženja je ograničena. Nasuprot svemu tome, kerozin je dizajniran upravo za rad u tim uvjetima. Manje je hlapljiv, stabilniji i zadržava predvidljivo ponašanje, čak i u okruženjima s vrlo smanjenim tlakom. Čak i u tom kontekstu, pri izuzetno niskim temperaturama mogu se formirati mali kristali, ali komercijalno zrakoplovstvo koristi aditive i sustave grijanja koji održavaju gorivo unutar sigurnih operativnih raspona. Cijeli sustav goriva aviona, od pumpi do unutarnje recirkulacije, osmišljen je isključivo oko tih svojstava. Razlika ne leži u motoru, nego u gorivu koje ga napaja, jer već prije nego što stigne do komore za izgaranje benzin u komercijalnom zrakoplovstvu predstavlja neprihvatljive rizike. U tim istim uvjetima kerozin ostaje upravljiv, ujednačen i pouzdan, kvaliteta neophodna da bi avion mogao sigurno djelovati ondje gdje bi svaki sustav zamišljen za automobil zakazao. U tim istim uvjetima
kerozin ostaje upravljiv, ujednačen i pouzdan, kvaliteta neophodna da bi avion mogao sigurno djelovati ondje gdje bi svaki sustav zamišljen za automobil zakazao. Uz sve to na stolu nameće se neizbježno pitanje. Što bi se dogodilo unutar turbine dizajnirane za rad s potpuno drugačijim gorivom? Ako se promatra kako funkcionira mlazni motor, intuicija se počinje lomiti. Ne radi se o uzastopnim eksplozijama kao kod motora automobila, nego o kontinuiranom i izuzetno osjetljivom procesu. Zrak ulazi kroz kompresor, prolazi kroz više faza u kojima se njegov tlak postupno povećava i naposljetku stiže do komore za izgaranje, gdje se miješa s gorivom i održava stalni, stabilni i kontrolirani plamen. U tom okruženju svaka nagla promjena je kritična. Ako izgaranje prestane biti ujednačeno, ako plamen postane nepravilan ili nepredvidiv, ravnoteža motora gubi se gotovo odmah. Pojavljuju se vibracije izvan dopuštenih granica, performanse opadaju i, u najgorem slučaju, turbina se naglo gasi. Upravo tu postaje očito da se ne mogu sva goriva ponašati na način koji turbina zahtijeva. Benzin u tom kontekstu predstavlja jasan problem. Njegovo izgaranje je prebrzo, a hlapljivost toliko visoka da, pri miješanju sa stlačenim zrakom, stvara gotovo trenutačno paljenje koje je vrlo teško kontrolirati unutar komore za izgaranje dizajnirane za progresivan protok. Takva vrsta izgaranja može uzrokovati iznenadne vruće točke i nagle promjene tlaka koje oštećuju lopatice turbine. Kod takvih motora rad se temelji na sinkroniziranim eksplozijama. Benzin se uklapa u tu logiku jer oslobađa svoju energiju brzo, koncentrirano i ponavljajuće unutar zatvorenog prostora. I upravo iz tog razloga benzin se tako dobro uklapa u klipne motore, gdje se njegova eksplozivnost iskorištava u malim, kontroliranim ciklusima unutar zatvorenih cilindara. U turbini se događa upravo suprotno. Nema uzastopnih eksplozija, već izgaranje koje se mora održavati kontinuiranim i stabilnim, gotovo poput trajne baklje unutar motora. Pokušati zamijeniti kerozin benzinom bilo bi kao hraniti vatru gorivom koje je previše hlapljivo. Plamen gubi ujednačenost, postaje nepredvidiv i prestaje se ponašati onako kako motor zahtijeva. Zato mlazni motor jednostavno ne može raditi na taj način. I premda bi ovo već bilo dovoljno razloga da se benzin potpuno isključi, još uvijek treba razmotriti jedan još zabrinjavajući aspekt – skladištenje goriva. Jer ako je benzin opasan unutar motora, još je opasniji kada se prevoze tisuće litara pod krilima u situaciji visokog rizika obilježenoj tlakom, vibracijama i stalnim toplinskim promjenama. To nas dovodi do sljedećeg pitanja. Što bi se dogodilo pri transportu benzina u golemim spremnicima ispod krila aviona, gdje bi svako curenje para ili iskra mogli pokrenuti još veći rizik? Kada se gorivo skladišti u velikim količinama, problem više nije samo motor i premješta se unutar sustava, u spremnike, gdje benzin vrlo lako stvara pare i zauzima prostor koji ostaje iznad tekućine. Taj fenomen također nije ograničen na zrakoplovstvo. U automobilu isti učinak već zahtijeva sustave ventilacije i kontrole. Kada se ta logika prenese na zrakoplov, sa spremnicima koji daleko mogu premašiti desetke tisuća litara, nakupljanje para prestaje biti upravljivo i potpuno mijenja scenarij. U tim uvjetima, minimalna promjena temperature može povećati unutarnji tlak spremnika i količinu prisutne pare, stvarajući visoko zapaljive smjese. Nije potrebna otvorena vatra da bi nešto pošlo po zlu, jer statički elektricitet, trenje ili nenamjerno pražnjenje mogu biti dovoljni da izazovu ozbiljnu nesreću. I tu postaje očito da gorivo tako hlapljivo kao benzin ne ugrožava samo rad aviona, nego i njegovo skladištenje, njegovo punjenje gorivom i sigurnost na tlu. Tom riziku pridružuje se ključni čimbenik. Točka paljenja benzina izuzetno je niska, mnogo niža nego kod kerozina. To znači da može početi oslobađati zapaljive pare pri relativno blagim temperaturama, što je potpuno nekompatibilno sa sustavom izloženim toplinskim varijacijama leta i stajanke.
Kerozin, naprotiv, zahtijeva znatno više temperature da bi stvorio zapaljive pare, što drastično smanjuje rizik tijekom skladištenja i operacija na tlu. Punjenje gorivom bilo bi još jedan kritičan scenarij. Kada avion prima gorivo, oko zrakoplova se istodobno odvija rad zemaljskog osoblja, električne opreme, vozila u pokretu i više operacija. S benzinom bi se područje moglo brzo ispuniti nevidljivim i opasnim zapaljivim parama. Svako vozilo, svaka oprema u radu predstavljali bi stvarni rizik. Operatori bi morali raditi prema mnogo restriktivnijim i sporijim procedurama, povećavajući vrijeme i također mogućnosti ljudske pogreške, a čak i tada benzin bi i dalje bio stalan čimbenik rizika. Tu je i scenarij fizičkih incidenata, udarac vozila sa stajanke, pad opreme ili čak grublje slijetanje od očekivanog mogu uzrokovati strukturna oštećenja spremnika. Ako bi ti spremnici sadržavali ispareni benzin, vjerojatnost zapaljenja bila bi mnogo veća nego s kerozinom. Ne radi se o tome da je kerozin siguran u nesreći, nego o tome da je mnogo manje sklon naglom zapaljenju. Zato ga je zrakoplovstvo usvojilo, ne zato što kerozin uklanja rizik u nesreći, nego zato što pruža stabilnost koja ograničava vjerojatnost zapaljenja čak i u rijetkim, ali neizbježnim scenarijima. Benzin bi, naprotiv, predstavljao neprihvatljivu opasnost u spremnicima velikog kapaciteta, kako zbog svoje hlapljivosti i lakoće zapaljenja, tako i zbog osjetljivosti na toplinske promjene, tlak i trenje, uvjete koji ga čine nekompatibilnim s ovom vrstom sustava. Ali sigurnost nije jedini kriterij u igri. Ako gorivo također mora biti učinkovito, kako razlika između benzina i kerozina utječe na stvarni doseg aviona? U letu se ta razlika izravno prevodi u dolet. Autonomija zrakoplova nije određena samo motorom ni aerodinamičkim dizajnom, nego količinom korisne energije koju može nositi i upravljati njome bez penaliziranja mase, performansi ili sigurnosti. I upravo je u toj ravnoteži kerozin nametnut kao standard, ne zbog izolirane prednosti, nego zbog stabilnog i predvidljivog energetskog ponašanja u ekstremnim uvjetima leta. Praktična razlika pojavljuje se u dizajnu i operaciji. Zrakoplov koji bi koristio benzin morao bi uključivati složenije i teže sustave za kontrolu para, tlaka i rizika od zapaljenja. Više sustava znači veću masu, više održavanja i veće strukturne kompromise. Sve bi to na kraju utjecalo na dolet, nosivost i ukupnu učinkovitost zrakoplova, osobito na dugim letovima, gdje su svaki kilogram i svaka litra važni. Na velikim visinama gdje temperature naglo padaju, te razlike postaju još relevantnije. Benzin, zbog svoje visoke hlapljivosti, ima tendenciju stvarati pare i manje predvidiva ponašanja unutar sustava goriva, što otežava održavanje stabilne opskrbe tijekom dugotrajnih režima krstarenja. Kerozin, naprotiv, zadržava toplinsku i operativnu stabilnost koja omogućuje stalno izgaranje i održiv potisak bez neželjenih fluktuacija u performansama. Ta stabilnost ima izravan utjecaj na ekonomiju zrakoplovnih kompanija. Učinkovit transport goriva omogućuje maksimaliziranje doleta bez smanjenja korisnog tereta ili nepotrebnog povećanja potrošnje. Svaki dodatni kilogram penalizira performanse i poskupljuje operaciju. Kerozin omogućuje da se najveći dio ukrcanog goriva pretvori u iskoristivu energiju, što je ključno za održavanje dugih ruta, kontroliranih troškova i preciznih operativnih margina. Hipotetski scenarij to jasno ilustrira. Zrakoplov dugog dometa, projektiran za više od 12.000 km, kada bi koristio benzin, zahtijevao bi dodatne sustave za upravljanje parama, tlakovima i sigurnosnim rizicima tijekom cijelog leta. To povećanje složenosti utjecalo bi na masu, strukturni dizajn i opću učinkovitost zrakoplova. Benzin bi bio gorivo teže za upravljanje, hlapljivije i manje kompatibilno s dugotrajnim i stabilnim operacijama. U tom kontekstu, komercijalno zrakoplovstvo dugog dometa prestalo bi biti održivo kakvo danas poznajemo. Pa ipak, postoji čest izvor zabune.
postoje mali zrakoplovi koji doista koriste benzin, klipni motori, laki zrakoplovi, modeli za obuku. Ako je to moguće, zašto ga komercijalno zrakoplovstvo potpuno odbacuje? Što se točno mijenja kada zrakoplov prestane biti mali i počne djelovati u drugoj skali? Iako bi u komercijalnom zrakoplovstvu bilo nemoguće koristiti benzin, postoji iznimka koja često stvara zabunu, male avionete i laki zrakoplovi koji doista rade sličnim gorivima. No ta iznimka ne proturječi ničemu što smo do sada vidjeli. Naprotiv, potvrđuje pravilo, jer ti zrakoplovi ne koriste automobilski benzin niti djeluju u istom okruženju kao komercijalni zrakoplov. A ono što funkcionira u maloj skali postaje neodrživo, opasno i neučinkovito kada se uvjeti potpuno promijene. Zrakoplovni benzin, poznat kao Avgas 100LL, posebno je formulirano gorivo za klipne motore. Njegovo ime dolazi od Aviation Gasoline, a oznaka 100 L odnosi se na njegov visoki oktanski broj i nizak sadržaj olova. Ima mnogo viši oktanski broj od automobilskog benzina, pažljivo kontroliranu stabilnost i aditive osmišljene za sprječavanje detonacija u cilindrima izloženima velikim opterećenjima. Avgas je namijenjen malim motorima koji rade putem ponavljanih eksplozija, a ne turbinama koje zahtijevaju kontinuirano i stabilno izgaranje. Osim toga, dizajniran je za rad na umjerenim visinama, gdje varijacije tlaka i temperature nisu tako ekstremne kao u komercijalnim letovima na velikim visinama. Avionete lete u potpuno drugačijem ekosustavu. Djeluju pri znatno manjim brzinama, na nižim visinama i tijekom kraćih letova, što u potpunosti određuje način na koji skladište i upravljaju gorivom. Spremnici koje koriste su mali, što drastično smanjuje nakupljanje pare u njihovoj unutrašnjosti. Razlika između spremnika od 100 litara i onog od 20.000 nije samo pitanje razmjera, nego promjena u fizici goriva. S tako malim volumenima, rizici od vapor loka, prekomjernog isparavanja ili opasnih mješavina para ostaju unutar upravljivih granica. Iz istog razloga, sustavi napajanja tih motora također su jednostavniji, ne zahtijevaju pumpe izuzetno visokog tlaka ni komore za izgaranje koje ovise o apsolutnoj stabilnosti kako bi pravilno funkcionirale. Ali čak i uz sve prethodno navedeno treba dodati činjenicu da zrakoplovni benzin ima važna ograničenja, osobito kada uvjeti postanu zahtjevni. U vrlo toplim klimama može stvarati pare koje otežavaju pokretanje, a na većim visinama njegovo ponašanje postaje manje predvidljivo, čemu se pridružuje i činjenica da su klipni motori mnogo osjetljiviji na toplinske varijacije. Iz tog razloga, avionete koje koriste Avgas djeluju prema posebnim procedurama kako bi se izbjegao vapor lock i osigurao stalan protok goriva sustavima koji ne bi bili prikladni za zrakoplov velikih dimenzija, gdje su energetski i stabilnosni zahtjevi potpuno drugačiji. Ta se iznimka ne može prenijeti na komercijalno zrakoplovstvo, jer bi u velikom zrakoplovu uporaba benzina u potpunosti promijenila funkcioniranje sustava. To bi zahtijevalo ugradnju mnogo većih spremnika, povećalo rizike i smanjilo dolet, istodobno uvodeći ozbiljne probleme u skladištenju i punjenju gorivom. Osim toga, mlazni motori nisu dizajnirani za rad s ovom vrstom goriva, što operaciju čini nesigurnom i neučinkovitom. Komercijalno zrakoplovstvo održivo je samo zato što koristi kerozin. Stabilno, sigurno i učinkovito gorivo, sposobno održavati motore koji moraju raditi satima pod ekstremnim temperaturama i tlakovima. Dovoljno je zamisliti dvije scene koje ne bi mogle biti različitije. S jedne strane, avioneta koja toči Avgas na malom aerodromu s jednostavnim motorom, malim spremnicima i mirnim uvjetima. S druge strane, interkontinentalni zrakoplov koji ukrcava desetke tisuća litara Jet A, okružen vozilima, osobljem na stajanci i istodobnim operacijama. To su različiti svijetovi i ono što je sigurno u jednom, u drugom bi postalo izuzetno opasno. Pa ipak, i kod avioneta i kod komercijalnih zrakoplova postoji nešto što se ne mijenja.
kritična važnost onih koji nadziru, kontroliraju i certificiraju gorivo koje ulazi u svaki zrakoplov. Zato se sada nameće prirodno pitanje. Ako je gorivo toliko ključno za sigurnost svakog leta, tko su ljudi koji jamče da je svaka kap u savršenom stanju prije polijetanja? Iza svakog polijetanja, iza svakog sata leta i iza svakog sustava goriva koji radi kako treba, stoje ljudi koji nadziru, provjeravaju i certificiraju da je sve u redu. Ako je gorivo jedan od najkritičnijih elemenata zrakoplova, to je zato što ne ovisi samo o svojoj kemiji i stabilnosti, nego i o preciznosti s kojom profesionalci koji njime upravljaju, obavljaju svoj posao. I upravo su oni, više nego bilo koja tehnologija, ti koji jamče da svaki zrakoplov može poletjeti s potpunom sigurnošću. Zrakoplovni mehaničari prva su linija obrane. Prije nego što gorivo stigne do motora, oni provjeravaju dovodne vodove, ventile, filtre, pumpe i sustave za tlačenje. Hodaju ispod krila i pogledom prelaze trup, s uvježbanim okom koje uočava svaki znak koji bi neiskusnom promatraču promaknuo. Blagi neobičan miris, neuobičajena vibracija, spoj koji ne djeluje čvrsto kao što bi trebao, mogu biti pokazatelji problema koji se mora riješiti prije odobrenja leta. Njihova je odgovornost golema i svaki pregled predstavlja ključnu kariku u lancu sigurnosti. Zatim su tu inspektori goriva, stručnjaci čiji je rad nevidljiv putnicima, ali apsolutno presudan. Oni analiziraju uzorke Jet A goriva koje će se ukrcati u zrakoplov, osiguravajući da nema prisutnosti vode, čestica, kontaminanata ili bilo kakvih nepravilnosti koje bi mogle ugroziti njegovu kvalitetu. Ti profesionalci rade prema izuzetno strogim protokolima. Ako rezultat nije savršen, ta se serija goriva odbacuje bez rasprave, jer kerozin, iako vrlo stabilan, mora ispunjavati rigorozne standarde kako bi sigurno napajao motore koji rade pri ekstremnim temperaturama i tlakovima. Paralelno s tim kontrolama, na scenu stupa rad timova za gorivo i operatera na stajanci, odgovornih za fizički proces punjenja gorivom. Oni povezuju crijeva velikog protoka, kontroliraju tlakove punjenja, nadziru antistatičko uzemljenje i koordiniraju svaki korak s posadom i operativnom kontrolom u procesu koji zahtijeva stalnu preciznost i potpunu koordinaciju. U ovakvim operacijama ništa se ne prepušta slučaju. Od prilaska vozila do regulacije protoka, svaki je pokret strogo reguliran, jer pogreška u ovoj fazi ne bi samo odgodila let, što nije zanemarivo, nego bi mogla stvoriti stvarni rizik u okruženju gdje se susreću ljudi, vozila i vrlo osjetljivi sustavi. Cijeli se taj proces može zamisliti kao svakodnevna scena. Zrakoplov ostaje parkiran na platformi, još uvijek topao od prethodnog leta, dok ispod krila jedan operator spaja uzemljenje kako bi raspršio statički elektricitet, a drugi provjerava tlak u vodu. U blizini, inspektor drži prozirnu čašu s uzorkom Jet A i promatra njegovu bistrinu, boju i odsutnost mjehurića ili taloga, dok u isto vrijeme mehaničar obilazi trup s baterijskom svjetiljkom, provjerava pristupni panel i osigurava da nema znakova curenja. Svaki od njih obavlja svoju ulogu s preciznošću, bez nepotrebne žurbe, ali ni sekunde ne propustivši pažnju. To je posao koji prolazi neprimjećen, koji nitko ne primjećuje niti plješće, ali bez kojeg nijedan let ne bi bio moguć. Gorivo je ključni dio zrakoplovstva, iako se ne svodi samo na kemiju ili učinkovitost. Prije svega, riječ je o pitanju ljudske odgovornosti. Sustavi mogu biti automatizirani, motori mogu biti robusni, a kerozin stabilan. Ali na kraju, to su ljudi koji jamče da sve funkcionira kako treba. Oni uočavaju detalje, potvrđuju kvalitetu i nadziru procedure koje održavaju operaciju unutar sigurnih granica. Na kraju, zrakoplovstvo se ne održava samo briljantnom inženjeringom ili naprednom tehnologijom. Održava se i zahvaljujući ljudima, rukama stručnjaka i pažljivim očima koje rade tiho, stalno i rigorozno, kako bi svaki zrakoplov mogao poletjeti s sigurnošću koju uzimamo zdravo za gotovo. I iza tog ljudskog rada pojavljuje se neizbježno isto pitanje s kojim je sve počelo.
jer letenje se ni po čemu ne može usporediti s vožnjom automobila. Prije polijetanja, gorivo zrakoplova mora podnijeti uvjete s kojima se nijedan automobil ne susreće, ekstremne temperature, vrlo nizak tlak, precizne protoke i motore koji zahtijevaju stabilno izgaranje satima. U tom kontekstu, benzin, sa svojom hlapljivošću i niskom točkom paljenja, postaje stalni rizik, kako u zraku, tako i na tlu. Sve to vodi nas do jasne ideje. Kerozin nije tehnička zanimljivost, niti naslijeđena navika. To je energetska osnova na kojoj se gradi komercijalno zrakoplovstvo. Zahvaljujući njemu, zrakoplov može održavati stabilan let satima, prelaziti cijele oceane i djelovati s izuzetno visokim sigurnosnim marginama. Benzin, naprotiv, razbio bi sve te garancije, od rada motora do sigurnosti skladištenja i operativne učinkovitosti. I od toga trenutka pogled se mijenja. Zrakoplov na platformi više nije samo stroj koji čeka polijetanje. Svaka veza, svaki postupak, svaka kontrola počinje dobivati smisao. Gorivo prestaje izgledati kao obična zapaljiva tekućina i otkriva se ono što doista jest. Kritični element, dizajniran da radi u uvjetima s kojima se nijedan drugi sustav ne suočava. Ono što je prije prolazilo nezapaženo, postaje vidljivo, ne kao spektakl, nego kao tihi dio svega što omogućuje let. Tako se zaokružuje putovanje kroz temu koja se činila jednostavnom, ali se pokazala iznenađujuće dubokom. I ako te zanima nastaviti istraživati taj skriveni svijet iza zrakoplova, otkriti kako strojevi koji pokreću svijet doista funkcioniraju i sustave koji održavaju moderno zrakoplovstvo u zraku, pretplati se i pridruži nam se u nadolazećim videima. Ovdje ćemo i dalje razotkrivati tehničke principe koji svakodnevno omogućuju nemoguće.